Evo, otvaram četvrtu sjednicu gradskog vijeća. Evo, gospođo Dubravka, molim vas da prozovete nazočne da otvorimo forum. Zdravko Pernar. Dobro. Ivan Amsić. Nazočan. Pavla Knežević. Dalibor Latin. Gracijan Čop. Prisutan. Damir Ljubanović. Ovdje. Mario Kružić. Prisutan. Igor Ivančić. Ovdje. Branko Plaković. Iva Karlić. Vedran Antić. Vesna Car Samsa. Ovdje. Boris Boras. Nazočan. Ivan Smojler. Sonja Polonija. Ovdje. 14.15. Evo, utvrđujemo da imamo prisutnu većinu vijećnika i da se mogu donositi pravovaljane odluke. Ovako, dobili ste svi materijale, dobili ste dnevni red. Međutim, moram predložiti da odgodimo točku 5 ovog dnevnog reda za sljedeći put. To je točka izvještaja o poslovanju lokalne akcijske grupe o ribarstvu Sunera za razdoblje od 1.1. do 31.12.2020. godine. Izvjestitelj je trebala biti voditeljica Sanja Lerga, no međutim opravdano je odsutna. Znači da je na glasanje da li se slažete da odgodimo tu točku za sljedeću sjednicu. Ko je za? Jednoglasno. Evo, znači jednoglasno. Donese odluku da se ova točka prebaci za sljedeću sjednicu gradskog vijeća. Isto tako moram dati na glasanje dopunu točke 16.3. I tako, ispravite me ako griješim. Znači, dodali bi ovdje referat odbora za izbor i imenovanje i dodali bi ovdje rješenje o razrješenju predsjednika imenovanja predsjednika odbora za statut, poslovnik i propise. Znači, da li se slažete da uvrstimo i to pod točku 16.3? To je za... Da li to pod točkom 16 već? To je pod točkom 16, ali dobili ste naknadno ove materijale, znači, ja htjela bih da bude sve po propisu. S tim da ćemo, moram reći, znači, neće to baš biti točka 16.3, jer ćemo morati neke točke okrenuti, jer će neki izvjestitelji doći kasnije, pa ćemo pomaknuti neke točke da ipak sve bude regularno. Slažete se? Evo, tko je za? Znači, jednoglasno je prihvaćeno da i ovi materijali koje ste dobili, ali naknadno, da ipak budu uvršteni na ovu sjednicu gradskog vijeća. Znači, ovako, sad bi pročitala dnevni red, znači onako kako bi trebalo biti, a molim da se odgovorite da me kontrolirate jer ima dosta tih izmjena. Ovako, znači dnevni red sa sljedećim dnevnim točkama. Prvo, verifikacija zapisnika sa treće sjednice gradskog vijeća. Zatim, izvještaj o poslovanju Jadran d.d. Crikvenica za razdoblje od 1.1. do 31.12.2020. godine, izvijestitelj predsjednik uprave Goran Pavlis. Treće, izvještaj o poslovanju poduzetničkog centra d.o. za razdoblje 1.1. do 31.12.2020. godine, izvjestitelj direktorica Ivona Blažević, ali koliko vidim tu je izvjestitelj, Dobro. Onda imamo sljedeću točku, znači ovu preskačemo. Imamo izvještaj o poslovanju lokalne akcijske grupe Vina Dobribir za razdoblje 1.1. do 31.12.2020. godine, izvjestitelj vodi Marija Baričević, ali bit će izvjestitelj gospodin Ivica Ječinović. Zatim izvještaj o poslovanju Vio Žrnovnica Crikvenica Vinodol d.o. Novi Vinodolski za razdoblje 1.1. do 31.12.2020. godine. Izvjestitelji su članovi uprave Igor Uremović i Veselko Mutanić. Ovu točku ćemo staviti na kraj, onda idemo dalje. Prijedlog odluke o podjeli i prodaji poslovnih, ne pardon, i tu ćemo točku staviti na kraj, jer nema gospodina Gržetića, tako da sam... A svi ga, ispričavam se. Ne, ok, onda znači može ova točka otići.
znači izvještaj o poslovanju Eko Murvica d.o.o. Crikvenica za razdoblje 1.1. do 31.12.2020. godine izvjestitelj gospodin Franko Gržetić. Zatim prijedlog odluke o podjeli i prodaji poslovnih udjela u društvu Eko Murvica d.o.o. Crikvenica na općinu Vinodolska općina, izvjestitelj ovako, trebala je biti zamjenica gradonačelnika Ivona Matešića Gašparović, no nje opravdano nema. Tko će biti izvjestitelj? Gradonačelnik. Zatim prijedlog odluke o davanju koncesije za obavljanje komunalne djelatnosti javnog gradskog prijevoza na području grada Crikvenice, izvjestitelj pročelnica Stanka Car. Zatim prijedlog odluke o donošenju revizije procjene rizika velikih nesreća. Prije koncesije komunalne djelatnosti polugodišnje izvješće. Znači, preskočila sam gradonačelnika. Dobro. Prijedlog polugodišnjeg izvješća o izvršenju proračuna grada Crikvenice za 2021. godinu. Izvjestitelj je gradonačelnik. Ja sam pročitala ovu koncesiju. Zatim prijedlog odluke o davanju koncesije za obavljanje komunalne djelatnosti javnog gradskog prijevoza na području grada Crikvenice. Izvjestiteljica je pročelnica Stanka Car. Zatim prijedlog odluke o donošenju revizije procjene rizika od velikih nesreća, izvjestiteljica je pročelnica Stanka Car. Zatim izvješće o radu gradonačelnika od 1.1. do 30.6.2021. izvjestitelj je gradonačelnik. Zatim točka prijedlog odluke o donošenju 6. izmjene i dopune prostornog plana uređenja grada Crikvenice. Izvjestiteljica je pročelnica Vjekoslava Glavanić. Prijedlog druge izmjene i dopune proračuna za 2021. godinu, izvjestitelj je gradonačelnik. Ovdje imamo podtočke koje, moram ih čitati? Ne, ne moram ih čitati, dobro. Znači točka od 15.1 do 15.8, ono brojevi nam se pomiču. Zatim imamo referat odbora za izbor i imenovanje, izvjestitelj je predsjednik odbora Zdravko Pernar, s tim da ovdje imamo znači podtočke, imamo prijedlog za imenovanje ravnateljice gradske knjižnice Crikvenica, te prijedlog za imenovanje suca porotnika za mlade županijskog suda u Rijeci. I znači ovdje imamo ovu dodatnu točku koju smo malo prije izglasali. Znači, referat odbora za izbor i imenovanje i rješenje o razrješenju predsjednika i imenovanju predsjednika odbora za statut, poslovnik i propise. Ostaje nam točka prijedlog zaključka o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog 5. izmjena i dopuna statuta osnovne škole Zvonka Cara Crikvenice. Izvjestiteljica je pročelnica Jasnika Cipović. I sad nam je ostala ovdje kao zadnja točka, jer gospodin je najavio da će doći, ali da će kasnit, a to je izvješće o poslovanju zračne luke Rijeka d.o. Omišalj za razdoblje 1.1. do 31.12.2020. godine, izvjestitelj je direktor Tomislav Pavlović. Da li se dnevni red predložen usvaja? Tko je za? Jednoglasno. Evo, možemo krenuti sa točkama našeg dnevnog reda. Prva točka, verifikacija zapisnika sa 3. sjednice gradskog vijeća. Evo, da li prihvaćamo zapisnik? Tko je za? Jednoglasno. Ja bih samo zamolila vijećnika Smojvera, ako može sjediti da ga vidimo, jer ne vidimo znači kako diže ruku. Hvala. Dobro. Znači prva točka je Smojna. Onda imamo ovako, imamo izvještaj o poslovanju Jadran d.d. Crikvenica za razdoblje od 1.1. do 31.12.2020. godine. Izvjestitelj je predsjednik uprave, gospodin Goran Fabris. Molim vas evo da do 10 minuta iznesete izvješća. Dobar dan ili dobro večer svima. Evo,
Ja ću pokušati u nekoliko brojki sve vas nažalost vratiti nazad u 2020. godinu. Dakle, evo, na kraju godine u kojoj svi uglavnom pišemo i pričamo o dobrim rezultatima turizma 2021. Mi smo ovdje na 2020. godini, pa ćemo se svi skupa prisjetiti nekih drugih brojaka, nekog drugog vremena koji smo možda na trenutak i zaboravili obzirom na sve ono što se dešavalo u ovoj sezoni. Sezona 2020. je bila izuzetno teška, bez obzira na ambicije s kojom je društvo ušlo u tu godinu. Međutim, zahvaljujući vlasničkoj strukturi, zahvaljujući činjenici da ipak postoji, ja bih rekao, financijska stabilnost društva, ma šta se to nekome, kako god se to nekome izvana činilo, Jadran je nastavio sa ranije predviđenim investicijskim ciklusom, pa je Jadran DD kao matično društvo uložilo i u tom periodu, znači između 2019. i 2020. godine, 54 milijuna kuna, gdje je kao glavna investicija treba navesti završetak bazena u Selcu, treba navesti podizanje kategorije u depadansama Slaven i nove mobilne homove u kampu Selce. Ipak brojke i ostvareni ukupni prihodi su bili značajno ispod onoga što je ostvareno 2019. godine, o onome što je planirano nećemo ni razgovarati, pa je tako 2020. godine ostvareno 73.164.186 kuna prihoda, što je 33% manje u odnosu na ukupne prihode koje su ostvareni 2019. godine. Kada se iz toga izuzmu takozvani ostali poslovni prihodi i posebno je bitno napomenuti potpore, jer je Jadran kroz tu godinu dobio i potpore za očuvanje radnih mjesta u iznosu od 6.326.824 kune, dolazimo u situaciju da su zapravo prihodi od prodaje pali za 39% u odnosu na prethodnu 2019. godinu. Zašto je to bitno? To je nešto o čemu ćemo vjerojatno razgovarati u ovakvom izvješću sljedeće godine, zato što je država, za one koji su to malo više pratili, vjerojatno znaju, propisala 40% pada prihoda kao minimum da bi se ostvarila prava na određene potpore. Jadran je ostvarivao ta prava u 3., 4., 5., 6., 10., 11. i 12. mjesecu, nažalost nismo ih ostvarili u 7., 8. i 9. mjesecu, isto nam se desilo i ove godine, zato što jednostavno nismo, ako tako mogu reći, pali onoliko koliko je to država predvidjela kao donji minimum, odnosno nismo bili, koliko god to smiješno zvučalo, dovoljno loši. Interesantno je isto tako napomenuti da u tom istom periodu sa 392.072 noćenja koje su ostvarene 2019. godine, 2020. je ostvareno 215.111 noćenja ili pad od 47%. Koliko god sve te brojke bile u kontekstu i godine pandemije poražavajuće, jako je bitno uzeti u obzir upravo tu činjenicu. Pada nam 47% pada broj noćenja, 39% padaju prihodi od prodaje, što znači da nam prosječna cijena raste. Naravno, to je prvenstveno rezultat investicija i dizanja kvalitete objekata. Sami rezultati su, ja bih rekao, jako loši, obzirom da se govori o pandemijskoj godini, ali bih volio pojasniti, kao što sam ih već nekima od vas imao priliku pojasniti na skupštini društva. Naime, kad se pročita brojka i gubitak od 107 milijuna kuna, onda to naravno izgleda gotovo nestvarno, pogotovo imajući u vidu činjenicu da su prihodi ostvareni 73 milijuna kuna. Neko bi rekao, izgubili ste više nego što ste zapravo uprihodovali. Postoje zapravo dvije kategorije u kojima treba jako obratiti pažnju.
Jedno je umanjenje vrijednosti dugotrajne financijske imovine, takozvani impairment, a drugo su vrijednosna usklađenja. Ja ću ipak biti slobodan malo se zadržati na tom pojmu, jer on nije uobičajen, iako su se sa njime srele sve turističke kuće, ne samo u Hrvatskoj, nego u svijetu, i upravo je vezan na pandemiju. Naime, obzirom da je Jadran dioničko društvo koje kotira na burzi, u koje mogu ulagati i domaći i strani ulagači, onda su revizori i od nas, kao kažem, ponavljam, kao i od svih drugih turističkih kuća diljem svijeta, zapravo zatražili da se napravi ponovna procjena vrijednosti imovine. Šta to zapravo znači? To znači da neki hotel sa, ajmo reći, kao Omorika 115 soba, koji je prije pandemije radio, sad ćemo reći, 20 milijuna kuna i iz toga profitirao sa 3, 4 ili 5 milijuna kuna, u pandemiji je radio možda 10 milijuna kuna i izvlačio nekakav profit od milijon ili milijon i pol kuna. U takvim uvjetima revizor kaže, čekajte malo da vidimo da li to vrijedi onoliko koliko je vrijedilo prije ili treba revalorizirati vrijednost objekata. Velika većina Jadranovih objekata je, ja bih rekao, kvalitetno prošla taj impairment test, međutim, ipak je u konačnici vrijednost smanjena za 59 milijuna 330 tisuća kuna i to se odnosilo prvenstveno na dva objekta koja, vjerujem, svi jako dobro poznajete. Jedan je hotel Esplanada, a jedan je Kačak. Dakle, posebno, ja ću reći da mi je osobno čak i drago da se to pokazalo na Kačaku, jer je to potvrda svima, pa tako i vlasnicima, da 12,5 hektara zemlje na Kačaku jednostavno vapi za investicijom, jer bez te investicije ne može vraćati onoliko koliko ta zemlja u konačnici i u Jadranovim knjigama vrijedi. Dodatnu brojku koju bi htio naglasiti je zapravo amortizacija. Naime, amortizacija je zapravo čuvanje vrijednosti imovine i ako pogledate brojke, amortizacija u Jadranu 2019. godine je iznosila nešto manje od 17 milijuna kuna, 16 milijuna i 980 tisuća kuna, a 2020. je iznosila 37 milijuna 186 tisuća 555 kuna. Mislim da sam na gradskom vijeću prošle godine između ostalog i obrazlagao ovo podizanje stope amortizacije. Naravno, uz to su i troškovi najmova sukladni MSV 16, to je način prikazivanja najma i u onoj godini kad se on operativno ne plaća, tako da je zapravo rast najmova u toj godini iznosio 21 milijun kuna. Zašto je to sve skupa bitno? Jer kad bi se ta dva troška, pogotovo naznačujem taj dio umanjenja vrijednosti dugotrajne imovine i vrijednosti usklađenja, dakle to nisu ni porezno priznati troškovi, dakle to nije nešto što sud u sljedećoj godini, recimo u ovoj godini kad vjerujemo da će Jadran ostvariti nakon dugo vremena dobit, to neće ući u porezni štit zato što je ovaj impairment čisto knjigovodstvena kategorija. Dakle, to je nešto što, to vam stoji u izvješću za one koji su ga pogledali na burzi. Znači, za dvije godine će se ponovno analizirati poslovanje Jadrana i ako recimo ta Esplanada bude radila bolje ili taj Kačak bude radio bolje, kao što Esplanada na kraju krajeva i ove godine radi dosta bolje, onda se opet radi korekcija na gore. Dakle, to je čista knjigovodstvena kategorija koja je više poruka dioničarima u smislu vrijednosti imovine sukladno nekakvom okruženju. Kada bi se te stvari zapravo eliminirali, onda bi rekli da je EBITDA, dakle nekakva operativna dobit kompanije, bila 2 milijuna i 370 tisuća kuna. To naravno opet treba uzeti u obzir da taj rezultat ne bi bio pozitivan da nismo imali potpore države, ali mislim da smo se svi uvjerili da je u 2020. godini potpora države
u turizmu kao i nekim drugim sektorima bila izuzetno značajna. Ono što bi isto htio naglasiti, onako više da se zna, Jadran je na ime najmova prošle godine otpisao svojim najmoprimcima 1,7 miliona kuna. O čemu se radi? Ok, nama je možda malo lakše nego gradu ili državi ili županiji, jer ipak donosimo odluke lakše, brže i operativnije, ali naš stav je bio da jednostavno svi skupa trebamo nositi teret pandemije i onda je velikoj većini najmoprimaca, kad kažem velikoj većini, dakle tu nismo uzimali one koji imaju, ne znam, antene na krovovima ili bankomate, ali svima ostalima smo zapravo ponudili opciju u kojoj su na početku godine platili 30% najma, a na kraju godine je napravljen obračun ostvarenih noćenja, jer svi mi ostvarujemo prihod od turista, i onda smo rekli, ako je ostvareni prihod, ako je broj noćenja u TZ-u, na području TZ-a Crikvenica 48 ili 49% manje nego 2019. godine, onda smo našim najmoprimcima umanjili najam za isti postotak. Izuzetak su bili oni najmoprimci koji su bili u nekakvim zatvorenim, ja bih rekao u zatvorenim segmentima, kao na Kačaku ili u Selcu, u kampu Selce. U kampu Selce je ostvareni broj noćenja bio negdje minus 45%, pa je tu i smanjenje bilo nešto manje. Na Kačaku je bilo minus 60%, pa je tu bilo smanjenje nešto veće. Ali mislim da nije na odmet naglasiti da je na taj način Jadran pokušao, koliko je to moguće, biti, ja bih rekao, društveno odgovoran. Dakle, smanjili smo ugovorene najmove za 1,7 miliona kuna. Ono što je isto tako jako bitno, a da se iščitati iz poslovnog izvješća koje je objavljeno na burzi, a to je da bez obzira na ovakve rezultate, ponovno ponavljam i na ove nekakve prvenstveno knjigovodstvene kategorije, cash flow Jadrana, odnosno novčani tijek, je pozitivan. To znači da smo u 2020. godini ipak u konačnici ostvarili nekakvu financijsku stabilnost, a to je, vjerujem, u tim godinama, u toj godini svima bilo najbitnije. I na kraju ja bih se osvrnuo na nešto što je bilo tema prošlog gradskog vijeća. Dakle, upravo tada kad se razgovaralo o nekakvoj dugoročnoj stabilnosti, ja sam upravo ovdje na ovom mjestu rekao kako mi ozbiljno razmišljamo o tome da likvidnost i stabilnost osiguramo prodajom nekih naših objekata. U prvom redu su to bili Hotel Zagreb, Hotel Kaštel i Hotel Internacional. Evo, nakon 2021. koja je bila uspješna, i to ćete na kraju krajeva vidjeti, ja ne smijem pričati previše o rezultatima, ali objavljeni su rezultati za prvih 9 mjeseci i oni su stvarno dobri. Dakle, nakon svega mogu reći da je strateškim planom Jadrana odustalo se od prodaje Kaštela i odustalo se od prodaje Intera, i da se nadamo da ćemo sa gradom i lokalnom zajednicom doći u situaciju da razgovaramo o našim razvojnim planovima za te objekte. Tu će nam, ako smijem tako reći, trebati podrška svih vas, jer ako ti naši projekti budu prihvaćeni kao interes čitave Crikvenice, onda će se oni i lakše provesti. I još samo kratko, ja sam se sad prvenstveno osvrnuo na podatke koje i brojke koje je ostvario Jadran d.d., dakle Jadran društvo matično sa sjedištem u Crikvenici. Dužan sam vam predati podatke vezano za Jadran grupu. Dakle, znate da je Jadran još tamo krajem 2018. godine akvizirao klub Adriatic Baško Polje. Dakle, kad se promatraju ukupne brojke, tu je prihod bio 84 miliona kuna,
što je 40% manje od 140 milijuna 905 tisuća kuna koliko je ostvareno na nivou grupe 2019. godine. I ovdje smo imali situaciju da na nivou grupe imamo pozitivnu EBITDA od 1.873.000 kuna. I ovdje smo imali veliki pad noćenja od 51%, znači ukupno gledaju sa 556.000 na 271.000. Međutim, kako to biva kad se sarma razbije na kupus i meso, klub Adriatic imao tu sreću da su mu brojke padale preko 40% jer je jug bio više pod utjecajem pandemije, pa tako je zapravo klub Adriatic uspio tijekom čitave 2020. godine i sada tijekom 2021. ostvarivati potpore. Evo, to bi bili neki bazni podaci, pa kao i uvijek otvoren sam za pitanja. Hvala. Nisam htjela prekidati, ja sam se iz materijala vidimo da Jadran ima određene nekakve sudske sporove sa gradom Crikvenicom, nekakve tri sudska spora. Često puta slušamo o dobroj suradnji grada Jadrana, pa vas molim ako možete malo pobliže reći o čemu se radi i da li se u skoroj budućnosti nazire rješavanje tih sudskih sporova. A drugo se odnosi na akviziciju Jadrana prema drugim destinacijama u smislu zakupa hotela koje se nalaze van Crikvenice. Neki od tih su upravo u toj pandemijskoj godini ugovoreni, neki su prije pandemije, neki su tijekom pandemije, pa kako vi ocjenjujete te financijske poteze, da li su oni po vama možda bili u tom trenutku pomalo ishitreni ili smatrate da će oni dugoročno osigurati nekakvu stabilnost samoj kompaniji? Hvala. Dakle, idemo redom, idemo od sporova. Istina je da postoje sporovi i ti sporovi se vuku, ja bih rekao, jako dugo. I drago mi je da je postavljeno ovo pitanje, jer ja ću reći moj osjećaj, nekako mislim da se svi boje, barem u ovom periodu mog mandata, ako tako mogu reći, dogovoriti se i ne dogovoriti se, nego sporazumiti se s Jadranom pa da se stvari maknu sa mrtve točke. Evo recimo broj 1. Ne znam ko od vas šeće ispred hotela Esplanada. Ja se moram toga dotaknuti jer je to nešto što me stvarno boli. Tamo je godinama objekat koji zakonski ne bi trebao biti, da je bilo tko u Jadranu samo potegao pitanje, a zašto je to tamo? Da li znate neki objekat na onoj šetnici, na onom dijelu, ne znam ni kako se zove točno, ali na onom dijelu do Črnog mola, da li postoji neki hotel, neki ugostiteljski objekat s ove strane ceste koji nije dobio terasu preko puta? E da, postoji jedan. Esplanada. Prvo zato što valjda nitko dugo vremena nije to pitao, a onda kad se pitalo, ono što se riješilo, riješilo se da se objekat preko puta zatvori, ali obzirom na šumu propisa, evo, on još nije izmaknut i pomaknut. Čitav ove godine taj objekat tamo stoji. Tamo stoji i betonirana terasa koja je na poziciji parkirnih mjesta, međutim, ništa se ne miče. Ne znam da li je ko ikad postavio to pitanje, ali to je čisti gubitak u najmanju red, ja bih rekao, i za grad, i za Murvicu i tako dalje, ali
znam da je kroz šumu propisa nekad teško proći. Broj dva. Evo jedan moj krimen, jedna moja greška vezana za dva sudska spora. Ja mislim da se broje kao dva sa gradom. Jedan je Sabija, drugi je Kataka. Odvjetnici su dali svoje mišljenje i u jednom i u drugom sporu. Mi smo davno predložili gradu jedan sporazum kako riješiti te dvije stvari sukladno mišljenju odvjetnika. Ja mislim da taj sporazum može proći samo ako prođe ovo gradsko vijeće i nadam se da će u dogledno vrijeme doći na gradsko vijeće. No, evo, vjerujem da ako malo zagrebete, svi ćete vidjeti tko je, gdje je i šta se zapravo dešava i da li tko gubi i tko dobija kroz taj spor. Ja stvarno ću ponoviti još jedan put, ja mislim da imamo dobar odnos sa ili korektan odnos sa gradom. Ja bih čak rekao da imamo da polako se normalizira i odnos sa svima ostalima u gradu i županiji. Očito sam ja na početku napravio puno pogrešaka u načinu kako sam nastupao. Možda sam jednostavno bio naučen na neke druge okvire, ali ti sudski sporovi zapravo ne bi smjeli biti sudski sporovi. Trebali bi uvijek biti predmet dogovora. Vlasnici Jadrana su mirovinski fondovi. Možda neka stvar i neka obećanja koja sam ja dao prilikom mog prvog predstavljanja, ne možda, nego sigurno nisu realizirana. Sve samo pitanje dobronamjernosti, da li će netko prihvatiti zašto nisu realizirana, šta se trebalo desiti, šta se trebalo napraviti. Ali ako se mi ne počnemo svi skupa dogovarati, onda će nam se desiti situacija kao na gradskoj plaži. Evo, ja sam tu danas bio, aktualni sat, Crikvenica, turističko mjesto, nitko jedno pitanje nije postavio o gradskoj plaži. A ja sam mislio da Crikvenica živi od plaže i od turizma. Možda ja nešto dobro ne razumijem. Drugo pitanje je bilo najmovi. Najmovi su u ovom trenutku, velika većina tih najmova su, ja bih rekao, ozbiljan utek Jadranu, jer su svi, ali svi, potpisani prije pandemije. Dakle, istina je da su neki, to treba razlučiti kad se čita, istina je da su neki aktivirani nakon, dakle, ne znam, imali smo najemiju 1.6. i tako dalje, ali obaveze su preuzete i dakle, nekakvi ugovori potpisani ranije. Mi jesmo dobili od naših najmoprimaca određene pogodnosti, dakle, ne mogu iznositi detalje, ali vide se, one se mogu vidjeti iz brojaka. Dakle, mi recimo najam u Baškom Polju za 2020. godinu nismo uopće platili. Isto tako nam je najam u Umagu, ja bih tako rekao, razmazan na 9 budućih godina. Problem je u tome što ne samo da 2020. nije realizirana, nego 2021. godina nije bila onako kakva se očekivala 2019. Međutim, upravo zbog toga, kad pogledate rezultate impairment testa, oni su, to je ta procjena vrijednosti imovine, dugoročni najmovi vam ulaze u imovinu društva. I revizorska kuća KPMG, koja spada u 4 najveće revizorske kuće na svijetu, je uz PricewaterhouseCoopers, koji je naš ovlašteni revizor i opet spada u 4 najveće revizorske kuće u svijetu, dao ocjenu tih najmova. I
od 4 najma koje Jadran ima, naš trenutno jedini najam koji je, ja bih rekao, ono, ozbiljno negativan i koji, ok, ove godine smo imali bolje rezultate nego što smo očekivali, ali koji, i to ne u cash flowu, nego na nivou dugoročnog rezultata 8 godina, je najam Umagu, to se vidi. Tamo nam je na impairment testu stavljeno 5 milijuna i 400.000 kuna minusa, s tim da opet, ono, kao što sam rekao, to nije, to je samo knjigovodstvena kategorija koja će se tek, tako sam im napisao u izvještaju uprave, između 23. i 24. godine po našem mišljenju uspjeti konsolidirati i vratiti. Ali da, kad ne bi bilo najmova, tog najma recimo, mi bi malo lakše živjeli recimo sljedeće, odnosno ove godine 21. Sljedeće godine već vjerujemo da će i taj jedan najam biti pozitivan. Imamo i dobar primjer najma, to je hotel Lišanj. Hotel Lišanj danas još uvijek radi. Ok, znam da je to susjedna općina, da ima malo možda i onako zavidnosti, ali jednostavno tamo je postojao jedan hotel koji je bio gotov sa glavom i repom i mi smo u Jadranu jako ponosni što taj hotel, evo, je prošli vikend bio pun. Niste mogli dobiti slobodnu sobu i nastavit će raditi do 9.12. Evo, ne znam da li sam uspio odgovoriti na pitanja. Zahvaljujem na dijelu odgovora. Iz materijala je vidljivo ovo što ste spominjali vezano za glavnu gradsku plažu, međutim, odnosno na objekte u glavnoj gradskoj plaži. Međutim, na stranici 59 pod točkom poticajne obveze kaže također grupa vodi nekoliko sporova sa gradom Crikvenicom vezano za imovinska pravna pitanja, a ranije su i navedeno ovo što ste rekli, pa je moje bilo pitanje usmjereno na šta se to odnosi točno, ako možda znate. A ovo drugo vezano za najam, hvala što ste odgovorili, jer je, evo sad sam išao pogledati, 11.3.2020. ministar zdravstva donese odluku o proglašenju pandemije, a hotel Lišanj je ugovoren 18.2. hotel, odnosno resort Umag je 1.4. a hotel Noemija u Baškoj vodi 17.6. što je bilo nakon službenog proglašenja pandemije u Republici Hrvatskoj, pa slijedom toga je bilo pitanje i usmjereno. Hvala. Prvo ću ponoviti ono što sam rekao na početku. Dakle, ugovori su rezultat nekih pregovora. I kažu da se ljude drži iza riječ, ali postojala i neka komunikacija. Pa nije netko išao graditi hotel da bi ga onako pustio niz vodu. Dakle, mi smo napravili ugovore koji stupaju na snagu sa dobijanjem uporabne dozvole. Zašto se to radi? To se radi zbog toga što kad potpišete ugovor, vama taj najam normalno morate objaviti i na burzi i tako dalje. I to je datum preuzimanja objekta. Dakle, mi smo s tim datumima preuzimali objekte. Tog datuma su ti objekti bili u funkciji. Ili, nažalost, nisu kao Umag. Ali, ponavljam, to sad moram potencirati jer ono, ja sebe ne bih mogao pogledati u ogledalo, a vjerujte mi, i vlasnici i ljudi koji sjede u nadzornom odboru imaju nekog iskustvo u tom poslu, pa bi rekli, pa Fabris, pa nisi normalno, pa šta si 1.4. ili 17.6. potpisao ugovor. Dakle, da, istina je, tad su ti ugovori stupili na snagu, ali nisu. Dakle, ali mislim da je to ono, jednostavno tehnička stvar koja se lako da... To nije bilo vidjeti. Ne može se vidjeti, to je dan aktivacije ugovora. A ovaj drugi dio, imamo mi još puno malih, ja bih rekao, prijepora sa
gradom. Možda će čak neko u gradu bolje znati, znam da imamo neke priče sa nekim trgom, odnosno nekom parcelom tamo iznad hotela Terapija. Znam da imamo nešto na Kačaku, ali to su stvari koje stvarno ponavljam, mislim da bi se trebali riješiti u paketu i iskreno obzirom na kraju i odnos snaga ovdje u ovoj vijećnici, ja se nadam da ćemo doći u situaciju da jednom kad Jadran ponovno pokaže da je ozbiljan. Ja sam rekao na početku, ja prihvaćam činjenicu da, i to sam rekao i vlasnicima, da sam ja uz neku njihovu potporu došao otprilike pred većinu vas sa nekim obećanjima i da zapravo velika većina toga se nije desila. Na kraju krajeva, da vi ovdje kao lokal patrioti imate pravo reći da je potrošeno 100 i toliko milijuna kuna negdje na jugu, od čega Crikvenica nema ništa, ali evo, odgovorno tvrdim da rezultati ove godine, ja bih volio, danas to nije tema, da pogledate rezultate prvih 9 mjeseci u Jadranu, će pokazati zapravo da je to što je akvizirano u Baškom Polju je dobar potez i neki projekti koji su sada u najavi za blisku budućnost, ja vjerujem da će vas sve uvjeriti da Jadran stvarno razmišlja o dizanju destinacije i u konačnici da ćemo sa time zapravo ostvariti one osnovne preduvjete da se i ti sporovi dogovorno riješe. Jer znate, kad vam neko kaže, kad vam odvjetnik kaže 50-50 i grad i Jadran se moraju nastaviti tužiti. Evo, ja ću reći jedan dobar primjer. Općina Podgora, možda ste čuli to na televiziji, jedna mlada nova načelnica općine Podgora je došla i izvukla jedan spor sa klubom Adriatic. Na početku je bio, su bili dužni 1 milijun kuna, sad su na kraju morali platiti 2 milijuna kuna. To je ono gdje u biti samo odvjetnici u konačnici imaju korist. Tako da ja se nadam da ćemo jako brzo doći do situacije da ćemo se svi skupo uspjeti dogovoriti oko tih otvorenih pitanja, jer se sva mogu riješiti dogovor. Samo da ne kažete opet da nas nije briga o turizmu, samo informacija u kojoj fazi prodaje hotela Zagreba. Pa mi imamo sad u ovom trenutku dva ozbiljna ponuđača i mislim da bi se moglo desiti da to u jako kratkom roku realiziramo, ali isto tako ako cijena ne bude ona koju smo si zamislili, mi ćemo taj hotel otvoriti sljedeće godine, ali onda ozbiljnije nego ove. Nijedna baš, ne osjećamo se baš ugodno, ja prvi osobno, kad prođem sve one terase rade, ja samo naše onako jadno izgledali. Hvala, u diskusiju bih uključila vječnica Polonija. Odala bih priznanje gospodinu Fabrisu na tome što je eto i sam prihvatio da je prošle godine, odnosno u prošlom mandatu gradskog vijeća, znao i lagano neprimjereno komunicirati sa vijećnicima. Meni osobno, a i svim ovim ljudima ovdje, sasvim sigurno je jako drago da se barem od prodaje 2 hotela odustalo. Nije nam drago, znači, ovako, neću biti bezobrazna pa vam mogu reći da smo već pitali vezano za plažu i da baš ne pitamo na svakom gradskom vijeću jer nema novosti, ali recimo meni osobno je jako žao što ste rekli eto hotel Lišanj ima glavu i rep, a crikvenički hoteli očito nemaju ni glavu ni rep pa ne rade do Svetog Nikole, to jest do 6.12. Tako da moramo zajedno funkcionirati, to je točno. Razvojna strategija Jadrana i projekti koje Jadran planira su svima nama bitni. Vi opet bez jedinice lokalne samouprave u kojoj vam je baza ne možete i bez ove destinacije. I mi ovisimo jedni o drugima, ali zaista trebamo
komunicirati bez fige u džepu i otvoreno. I isto tako, recimo, meni je strašno žao, nama cijelo vrijeme dolazi informacija o mobingu nad radnicima. Ali neću o tome sad. Neki drugi put. Jednostavno, ona nije tada rađena kao family hotel i evo, da se nije desila korona, mi bi danas vjerojatno imali, da sad ne govorim imena, jedan ozbiljan medicinski brend u Katarini i danas bi i Katarina funkcionirala. Isto tako, za drugu godinu, evo da iskoristim priliku da najavim, to mogu reći jer je to potvrđeno na sjednici nacionalnog odbora, onda još jedan hotel koji će biti, ako sam se krivo izrazio, sa glavom i repom, ali mi stvarno idemo sa time da nam hoteli rade što duže. Evo, ja bi još samo jednu stvar koja je prošla neprimjetna. Ja ne znam kako je bilo uobičajeno do sada, ali Autokamp Selce radi. Ne znam kad je zadnji put radio tako kasno, zatvorit ćemo ga sada 8.11. i uspijemo li neke stvari riješiti, možda ćemo kroz godinu i dvije imati ovdje na ovom području zimski kamp. Po pitanju za gospodina Fabrisa. Dobro, ako nema pitanja, sljedeća točka je izvještaj o poslovanju poduzetničkog centra za razdoblje od 1. siječnja do 31.12.2020. godine, izvjestitelj Ivona Blažević. Izvolite. Dobar večer, ja vas sve lijepo pozdravljam. Gradonačelnika sa suradnicima, vas sve gradske vijećnike, medije i ostale prisutne. Materijale ste dobili putem maila, a ja bih vam samo onda u kratkim crtama, evo, u par riječi dala neki presjek 2020. godine što se tiče rada poduzetničkog centra. Što se tiče brojeva, eto, oni su takvi kakvi jesu. Mi smo 2020. godinu završili s gubitkom od 170 tisuća kuna. Jednostavno, nama je falila eksterna realizacija, odnosno neki veći projekti, veći u smislu financija. Tako da i sama dinamika objave natječaja nije niti išla redom kako je trebala ići. Dosta projekata je obustavljeno, što se tiče i županijskih projekata, europskih. Indikativni godišnji plan objave natječaja za 2020. godinu što se tiče i programa ruralnog razvoja je također izmijenjen, tako da eto, sve je ovisilo jedno o drugome. U 2020. godini ostvareno je 640 tisuća kuna prihoda, od kojih se najveći dio odnosio na subvencije od osnivača u ukupnom iznosu od 435 tisuća kuna, te ostalih prihoda od 205 tisuća kuna, pružanje usluga na tržištu, te prihod od 18 tisuća kuna koji se odnosi na sufinanciranje osposobljavanja na radnom mjestu. Tu smo se kao centar prijavili na mjeru Hrvatskog zavoda za zapošljavanje kako bismo omogućili rad na 6 mjeseci za jednu od kandidatkinja. Što se tiče financijskih rashoda, oni su u iznosu od 800 tisuća kuna, gdje se najveći iznos odnosi, znači, na troškove osoblja u iznosu od 560 tisuća kuna, materijalne troškove 188 tisuća kuna, dnevnice, troškove upotrebe vlastitog automobila u službene svrhe 112 tisuća kuna, troškove izraza izvođene projekata, taj iznos se odnosi na, znači, na ugovor potpisan sa Primorsko-goranskom županijom u svrhu provedbe projekta valorizacije ribarstva uzduž Jadranske obale.
tako da taj projekt je imao svoju prihodovnu, ali i dosta rashodovnu stranu, tako da nakon prilikom utvrđivanja rezultata raspoređeni su rashodi i prihodi, te je sačinjen znači gubitak od 170 tisuća kuna koji će se, nadam se, kroz godine dovesti u neku bolju poziciju. Što se tiče izvješća o radu, ja bih samo navela neke od bitnijih dijelova poslovanja u 2020. godini. Ne znam da li mi čujete vi. Da. Znači, sama svrha poduzetničkog centra, znači centar je osnovan od jedinice lokalne samouprave kako bi pružio pomoć i podršku poduzetnicima da u što manje vremena na jednom mjestu nađu sve potrebne informacije koje su im potrebne za njihovo poslovanje. Nama se poduzetnici najviše javljaju za mjere Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, gdje se najveći broj ljudi odlučio pokrenuti vlastito poslovanje, gdje mogu dobiti do 110 tisuća kuna za početak poslovanja, što za njih nije mali iznos. Ako ste vidjeli ovu pitu, znači u 2020. godini također u vidu podrške prilikom donošenja poslovnih odluka i rješenja prilikom poslovnih problema, uslugu savjetovanja koristilo je preko 100 poduzetnika. Putem Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, znači i ovih mjera koje sam malo prije spomenula, poduzetnicima je dodijeljeno 300 tisuća kuna bespovratnih sredstava, koji naravno moraju namjenski utrošiti. Mi ih u svemu tome pratimo i sa njima izrađujemo izvješća. Također, kako je stupila korona, Primorsko-goranska županija objavila je mjere za ublažavanje posljedica epidemije bolesti COVID-19. Tako smo tu prijavili dva poduzetnika sa područja grada Crikvenice, gdje je dobiveno ukupno 36 tisuća kuna. Poduzetnički centar prijavio se je na projekt mjere ublažavanja posljedica COVID-a srednjoeuropskih inicijativa, međutim tu je konkurencija bila jako velika i mi smo prijavili projekt, znači tražili smo kupnju informatičke opreme kako bi se omogućio rad od kuće, ali naravno i u samom centru. Ukupna vrijednost projekta iznosila je 5,5 gotovo 6 tisuća eura, međutim na predmetni projekt prijavljeno je 7 tisuća zahtjeva, od kojih je odobreno samo 20. Tako da nismo imali nikakve šanse. I dalje projekti europski u 2020. godini, znači u materijalima svi ovi projekti koji su ovdje navedeni bili su u fazi evaluacije, ali većina njih, gotovo 90%, odobrena je, što se tiče znači projekata za jedinice lokalne samouprave. Radili smo projekte za poljoprivredne projekte, odnosno projekte iz programa ruralnog razvoja putem LAG-a. Tu su odobrena dva projekta gdje su korisnici dobili 111 tisuća kuna. Također, rađen je projekat za mjeru 6.4 gdje je dobiveno 200 tisuća eura za izgradnju kuće za odmor sa vanjskim bazenom. I u principu to bi evo bilo to. Mi i dalje surađujemo na mjerama poticanja razvoja poduzetništva za sve tri jedinice lokalne samouprave gdje služimo kao podrška poduzetnicima i oni tu smo imali do velike pomoći, jer dokumentacije ima dosta, tako da dosta se znaju oni i gubite u svemu tome, tako da evo to je isto plus i u principu to bi bilo to. Ako ima kakvo pitanje ili nešto. Hvala direktorici na izvješću. Moje pitanje se odnosi pod ovom točkom 4, izrada studije gospodarske opravdanosti naručitelja grad Crikvenica za uređenje prometnice s Obonetskom odvodnjom ulica Pavla Radića i Gundulićeva ulica u Crikvenici. Koji je rezultat izrade te studije? Da li je temeljem toga grad dobio nekakva financijska sredstva na nekoj mjeri ili ne, jer to iz materijala samoga nije vidljivo. I u ovom dijelu, samo sekundu,
za energetsku obnovu obiteljskih kuća. Kaže da je poduzetnički centar Vinodol na javni poziv za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost prijavio projekt zamjene vanjske stolarije za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća ukupne vrijednosti 80.035 kuna. Projekt je prošao na prijavnom natječaju te su prijavitelji odobrena sredstva po stopi od 60% sufinanciranja, odnosno 47.910 kuna. Pitanje se glasi ko je bio prijavitelj, jer iz svih drugih materijala je razvidno i dosta je transparentno ko su bili prijavitelji, osim u ovoj točci, tako mi je nekako zapalo oko. Evo, hvala vijećniku Kružiću na postavljenim pitanjima. Što se tiče prvoga pitanja i izrade studije gospodarske opravdanosti za grad Crikvenicu, grad Crikvenica po mojim saznanjima ima znači obavezu za investicije preko 5 milijuna kuna, jel tako je pročelnica jasna evo potvrđuje, znači izraditi predmetnu studiju kao neki dio te sastavne dokumentacije, tako da mi kao poduzetnički centar grad Crikvenica, a i ostali nas angažiraju po tom pitanju i mi eto izradimo tu studiju i to je u principu to. Što se tiče drugog pitanja energetske obnove obiteljskih kuća, tu se radilo o prijavitelju s područja grada Novog Vinodolskog za promjenu vanjske znači stolarije. Za hvala, onda pitanje za grad, to je bilo u svrhu prijave za nekakav sufinanciranje, za nekakav projekt ili isključivo takva zakonska obaveza koja to, hajmo reći, osim što je zakonska obaveza, nema nekakav daljni cilj, a za ovo ako može pisani putem točno ko je prijavitelj za ovaj projekt vezano za energetsku obnovu, hvala. Znači Zakon o proračunu kaže da smo mi za sve investicijske projekte dužni provesti to vrednovanje i toga se zdržimo, s tim da već godinama, evo nije donesen pravilnik po kojem bi se to postupalo, bila je preporuka da svaka lokalna jedinica donese svoj pravilnik, na taj način smo mi donijeli pravilnik i postupamo i za te projekte za koje ocijenimo se preko 5 milijuna kuna, radimo te studije, ne za ovaj projekt nego za bilo koji drugi. Taj projekt u svakom slučaju kad radimo prijavu na neke fondove ili nešto, bilo bi najbolje da svaki projekt ima tu studiju izvedivosti, ali to su dodatni troškovi, tako da ne idemo na to. Mislim da ste već tu, ako mogu, da li onda ovaj konkretno projekt rezultirao nekakvim sufinanciranjem od strane europskih fondova ili slično ili nije? Vukovarsko su. To je ne, ova Gundulića, a Pavla Radića, ne. Ne, ne, ne. Ja mislim da smo 600.000 dobili, da, za tu ulicu. Hvala. Ima još? Javljena za diskusiju. Primamo na znanje. Da. Ovo točno. Idemo dalje. Ovo smo preskočili. Sad imamo izvještaj o poslovanju lokalne akcijske grupe Vinodol pri Birsta razvoja 1.12.2020. Izvjestitelj je gospodin Ivica Jačinović. Poštovana predsjednice, poštovani vijećnici, poštovani gradonačelniče sa suradnicima, evo pozdravljam vas ispred Laga Vinodol. Pokušajte nešto ušparat od ovih 10 minuta pa biti malo kraći. Osnovna svrha Laga Vinodol, koji je osnovan 2012. godine, je praktički provedba provedba natječaja i to na bazi programskih sredstava koja su dobivena za period razdoblja, ovo razdoblje koje mi sad govorimo je 2014-2020. godina. Mi smo, sad samo da se referira na godinu koja je predmet ovog izvješća, to je 2020. godina, mi smo tu imali prvo natječaj u mjeri 741, to je pokretanje, poboljšanje ili proširenje lokalnih temeljnih usluga za ruralno stanovništvo. Tu su prijavitelji jedinice lokalne samouprave, imamo 7 osnivača, znači 7 jedinice lokalne samouprave. Ukupni iznos raspoloživih sredstava bio je 1.708.000 kuna. Bilo je 7 prijava i tijekom 2020. godine
Nakon provedene administrativne kontrole od strane Agencije za plaćanje u poljoprivredi, svi prijavljeni projekti zaprimili su pozitivne odluke o rezultatima administrativne kontrole. Drugi natječaj je bio na mjeri 4.1.1. poticanje konkurentnosti poljoprivredne proizvodnje, to je bio Pavlo Mirevo, mislim možemo reći, zapravo jedini jači poljoprivredni proizvođač na području Laga. Iznos sredstava 511.285.46. U rujnu 2020. godine, nakon provedene administrativne kontrole od strane agencije, prijavljeni projekt zaprimio je pozitivnu odluku o rezultatu administrativne kontrole, znači drugi natječaj. Treći natječaj, mali poljoprivredni proizvođači, mjera 631, prijavljeno 15 projekata u iznosu od 1.674.000 kuna. Svi ti projekti, znači mjera 601, svi poljoprivredni proizvođači OPG-ovi mogu konkurirati i dobiti sredstva, bespovratna sredstva u 100% iznosu od 15.000 eura. U prosincu 2020. godine, nakon provedene administrativne kontrole, malo ponavlja, svi prijavljeni projekti zaprimili su pozitivne odluke o dodjeli sredstava. Znači treći natječaj, četvrti natječaj, mjera 741, ponovno, znači 7 jedinica lokalne samouprave, 7 projekata, iznos prijavlje 1.394.000 kuna. Očekujemo pozitivne odluke do kraja godine. Još jedan, znači to je 5 natječaja kojih je provedeno ili su iz 2019. provedeni u 2020. godini ili se nešto prenosi sada u 2021. godinu, ali vrlo uspješno svi praktički dobili pozitivnu odluku, jer tehnika je, mi raspisujemo natječaj na bazi sredstava koje smo dobili od agencije u proteklom programskom razdoblju, recimo za 2014. 2020. godinu to je bilo 8 milijuna kuna, i onda na bazi tih natječaja mi provodimo i kontrolu na terenu nakon administrativne provjere od strane Agencije za plaćanje u poljoprivredi. Imamo još jedan projekat, to je projekat suradnje sa Lagom Bilogora, Papuk, Lag Virovitički prsten i Lag Lika, koji je u tijeku. Evo, to je ono što se tiče provedenih aktivnosti. Imam tu ja u ovih 6 stranica još dosta toga. Dobili ste materijale, vjerujem pročitali, uštedit ću vrijeme pa neću biti tu predug. Pokazuje se da su lagovi u Republici Hrvatskoj, ima 54 laga, postali produžena i to vrlo efikasna ruka, produžena ruka Agencije za plaćanje u poljoprivredi, koji nemaju kadrovskih kapaciteta da provedu sve natječaje, kontroliraju ih, tako dalje, tako da mi sad dobijamo i zadatke i u kontroli svih tih aktivnosti i idemo kod korisnika u kontrolu provedbe svih tih natječaja. Idemo kratko na financijsko poslovanje za 2020. godinu. Dobili ste materijale, dobili ste bilješke uz financijsko izvješće za 2020. godinu. Prihodi su bili manji za 18,1%. Zašto? Zato jer smo ključna sredstva koja povlačimo, koja su za naš rad neophodna od 404.000 kuna, zapravo mi smo došli već sada pred kraj prvog programskog razdoblja i morali smo se uokviriti u ta sredstva koja smo imali na raspolaganju. Znači, uz ta sredstva, sredstva županije od 40.000 kuna i sredstva osnivača od 215.000 kuna, mi smo realizirali prihode u iznosu od 659.000 kuna. U rashodima smo bili vrlo racionalni, štedljivi, prilagodili se svemu što imamo od prihoda, tako da smo ostvarili pozitivan rezultat od 42.425 kuna, što je uz preneseni višak od 100.000 kuna iz proteklih godina. To je iznos od 145.000 kuna na kraju višak prihoda nad rashodima. Naime, mi smo udruga i naš rezultat u prihodima se mjeri po naplati, a rashodi se knjiže po nastanku. U tome je kvaka da ponekad zbog refundacije od strane Agencije za plaćanje u poljoprivredi izostane poneki prihod,
ali velim, evo, mi smo u tom segmentu se uokvirili u sve ono što je bilo moguće, znači pozitivno poslovanje. Još ću vas intrigirati možda sa još nekim informacijama koje su vezane za grad Crikvenicu. Prvi natječaj 741.241.065 kuna, to je dobivena sredstva, odobrena sredstva. To je izgradnja i opremanje tržnice u Jadranovu. Drugi projekt, dom Selce, opremanje 197.890.000 kuna. Očekuje se odluka APPR-a o fazi administrativne kontrole do kraja godine. I da se ne bi mislio da grad Crikvenica nema i u ovih 15 OPG-ova koji su realizirani, tri su projekta od strane OPG-ova u gradu Crikvenici, tako da je to 45.000 eura i to dijeljeno poduzetnicima. Nećemo zbrajati, to je negdje 450, negdje oko 800.000 kuna. Ono što ću reći na kraju je činjenica da, ono što sam i rekao, Agencija za plaćanje u poljoprivredi kao tijelo, provedbeno tijelo Ministarstva poljoprivrede za realizaciju europskih projekata je prepoznalo sve učinke i dobrobit koji LAG-ovi ostvaruju na terenu, tako da su već donesene odluke o sredstvima za prijelazno razdoblje. Naime, novo programsko razdoblje počinje od 2021. do 2027. godine. Ali dok se provedu svi provedbeni akti vezani i za strategiju ruralnog razvoja koja mora biti imenovana od strane Europske komisije, postoji jedan zakoprazni prostor u kojem ti lagovi moraju ostati živi. Mi smo dobili i odobreno na 4.377.000 kuna. Nemojmo misliti da ćemo to sve potrošiti, naime, to su strogo podijeljena sredstva po mjerama. Mjera 19.1 je za izradu nove lokalne razvojne strategije za novo programsko razdoblje. Mjera 19.2 je samo za natječaje, ovo što smo referirali ovih 5 natječaja u prošlim godinama, odnosno u prošloj godini, iznos 3.422.000 kuna i za rad LAG-a, znači je 855.000 za dvije godine. Prema tome, i tu smo na određen način, ja bih rekao, prepoznati u smislu kvalitete rada. Koristim ovu priliku da gradu Crikvenici kao jednom od 7 osnivača zahvalim na dobroj financijskoj podršci i dobroj poslovnoj suradnji. Hvala vam lijepa. Hvala. Želi se neko uključiti u diskusiju? Evo, hvala, znači primili smo na znanje. Možemo dalje. Sad imamo ovako. Izvješće o poslovanju Biožirnovnica Crikvenica Vinodol, da je ovo na Vinodolski za razdoblje 1.1.2020. godine. Imamo dva izvjestitelja, to su članovi uprave Igor Vremović i Vešo Tomutović. Evo, izvolite. Mi smo slobodni. Hvala vam lijepa, pozdrav, dobrodjenja. Poštovana predsjednice, gospođe i gospodo vijećnici, gradonačelniče, pročelnice, sve vas skupa pozdravljam. Evo, danas imate ozbiljan dnevni red, tako da ćemo nastojati biti što sažetiji i mi ostali. Po pitanju materijala o poslovanju vodovoda i odvodnje Žirnovnica Crikvenica Vinodol, materijale ste dobili, i to opsežne materijale od revizorskih izvješća, izvješća uprave i sve ovo što ide uz to, tako da evo, tu smo mi u jakim snagama, na sva pitanja ćemo dati odgovore. Ali evo, kratko, prošle godine, vrijeme brzo ide, imali smo situaciju, ja sam to spomenuo, da je lako davati izvješće, bilo lani za 19. godinu, kada smo bili pozitivni gotovo 1.000.000 kuna. No međutim, sve to skupa po pitanju 20. godine nije ni blizu od očekivanoga, ali evo, proću kratko kroz materijale pa ću iskomentirati ono što imam za reći. Po pitanju prodaje vode, znači,
ostvarili smo prodaju vode na nivou 14. godine, što nije ni blizu zadovoljavajuće, no međutim mogle biti i gore. Po pitanju, znači, redovne isporuke, stabilnosti vodoopskrbe nije bilo većih problema. Naplata potraživanja, znači naš nekakav, s obzirom na prirodu posla i mogućnosti koje nam zakon daje, naplata od 96% se čini visoka, ali za u buduće, ovim možda mlađim vjećnicima, ta naplata mora ići na 100% i mi uvijek moramo naplaćivati stara zaostala potraživanja. Imamo i za neka mehanizme koji nisu popularni, a zašto 96% prošle godine, zbog toga što nismo mogli ovršne postupke jedan dio godine provoditi, tako da i one druge manje popularne aktivnosti nismo išli prema njima zbog tih situacija, epidemiološke situacije sveopće u državi i u svijetu, tako da evo, ali čini se brojka dobra, mi koji radimo taj posao znamo da je moglo biti, da je znalo biti bolje prijašnjih godina. Po pitanju investicijskog dijela, tu je kolega sve prisutna aglomeracija i danas je u Novom Listu regulacija prometa po Crikvenici. Neću vam puno govoriti ništa, projekat je obiman. Potrajat će još 2 godine. Nadamo se da će to sve skupa završiti na dobrobit svi u nas, tako da evo, glupo je ponavljati se stalno sa onim, imajmo strpljenja, ali evo, iskoristimo, mi nastojimo stvarno da iskoristimo maksimalno zimu za radove i da nam se nego dogodi prošli se 6. mjesec, prošli 5. mjesec i tako, te stvari koje smo imali po kačijaku i po obali. Evo, ali kažem, Veselko je tu, pa će se malo više u tom dijelu. Inače, po pitanju aktivnosti, osim aglomeracije, koja je, rekao bi, generacijski projekt na ovom području, radi se još, znači, priprema aglomeracije Klenovica, Smokvica, općina Vinodolska, aglomeracija Jadranovo, projektiraju se određene stvari po pitanju vodoopskrbe. Kroz ove aglomeracije rješavamo odvodnju, tako rekuć, u cijelom području, ne tako rekuć, nego cijelom. Ilustrativno je da sad krećemo i sa određenim aktivnostima prema ovom programu, nacionalnom programu otpornosti i oporavka. Momentalno projektiramo preko 20 milijuna kuna projektne dokumentacije, tako da možda je malo sve to skupa puno i previše, ali bez obzira na ovo što smo uspjeli ugovarati i ta sufinanciranja koja smo potpisali u prethodnom razdoblju i sredstva europska koja smo uspjeli privući, no međutim, moment je ova dekada da se još odradi što se može odraditi sa, pod navodnike, tuđim novcima, tako da evo, radimo dosta i kažem, 20 milijuna projektne dokumentacije momentalno u izradi. Po pitanju prihoda za prošlu godinu, znači oni su bili na nivou 44 milijuna 229, rashodi su bili 44.524, minus je nakon oporezivanja 330 tisuća kuna, što i nije tako loše s obzirom na godinu koja je bila iza nas, ali sve to skupa je, nije došlo, što smo mi toliko ni bili spretni, nismo ipak monopol, ne možemo razvijati. Uspjeli smo odraditi dio posla u vlastitoj režiji, nekih milijun kuna više nego 19. godine i to je malo ubilo taj minus dodatno. Možda ste primijetili prošle godine, odnosno ove godine u 2. mjesecu, FINA nas je svrstala na nivou Hrvatske među 1000 najstabilnijih firmi u Hrvatskoj, tako da evo, sve su to neke pretpostavke koje se desile prije ove pandemijske godine 2020. su donijele do toga da smo ipak preživjeli, likvidno smo stabilni, kreditne obaveze su smanjene, tako da evo, nije ono da cvjeta cvijeće, ali nismo ni izgubili glavu u svemu tome skupa, dosta se radi i po pitanju aktivnosti onih nekakvih koje smo si imali u planu za prošlu godinu, sve smo ih stavili po strani, tu je i skupština i nadzorni odbor s time bili upoznati, apsolutno nismo ništa izlagali se financijski u bilo kom smjeru osim one zadane veličine koje smo te sufinanciranja naša i sredstva koja moramo osigurati svoj dio novaca, to smo pratili da ne dođe u pitanje, ali sve druge smo rashode jednostavno zaustavili i čekamo bolja vremena. Mislim da će se to pomalo sada ipak dolaziti na svoje. Ipak je ovaj 9. mjesečni izvještaj koji je preliminaran
kod nas je puno, puno bolje nego što je to bilo prošle godine. Tako da evo, situacija je prebrođena bez nekakvih većih problema i idemo dalje s poslom, s radom. Zahvaljujem svima koji su nas pratili u prošloj godini i imali razumijevanja za nekakve stvari koje nisu bile s naše strane do kraja na terenu ispravne i objašnjive, ali evo, pokušat ćemo se popraviti. Hvala vam lijepo. Tu smo i kolega financijski direktor, pa evo, materijali su opsežni i dosta je toga. Koji god detalja zanima, mi smo se pripremili da vam možemo odgovoriti. Hvala. Evo, ja vas još jedan put srdečno pozdravljam. Kolega je bio sveobuhvatan, sadržajan, tako da ja vam neću govoriti o financijskim pokazateljima, većina je rečena, a sve napisano. Dakle, 20 milijuna projekata koji se momentalno projektiraju i u budućnosti očekujemo i tu prostor za sufinanciranje od strane Europske unije i dalji razvoj infrastrukture. Naš ključan projekat u ovom trenutku je aglomeracija, svi s njom svaki dan živite. U 2020. godini smo potpisali ugovore za gradnju mreže, za nadzor, za upravljanje, dve grupe opreme, prošli postupak žalbe na Dekomu, gdje smo Dekomu presudili našu korist, nakon toga Upravni sud, postigli ugovor, počeli graditi, susreli se sa svim onim realnim problemima koji se u gradnji u današnje vrijeme susreću, s tim se hrvamo i danas. Ja vjerujem da će građani naći razumijevanja za pogotovo što se danas mora raditi u centru Crikvenice. U 2020. odradili smo, mogu reći, jedan dobar dio posla. Mi bi voljeli da je dinamika bila i nešto brža, to jest veća, ali i COVID i cijela situacija na tržištu radne snage nas drži tu gdje jesmo. Dva druga projekta iz sektora odvodnje, projekt Lenovica, Smokvica, općina Vinodolska, koji možda je vama manje interesantan, je u svojoj većoj fazi u izdavanju lokacijskih, ili ima lokacijske dozvole ili je u procesu izdavanja. I treća aglomeracija, ili je u dva, koga mi zovemo Jadranovo, već smo u jednom dijelu, očekujemo izdavanje lokacijskih dozvola, dok na nekim dionicama na prostoru Jadranova smo u fazi 2020. završili studijsku dokumentaciju i pripremili za lokacijske koje danas dobivamo. Možda još napomenut da je, evo, uz pad prodaje od 11%, ipak društvo ostalo stabilno, da smo likvidni i da u svakom slučaju smatramo da se grad Crikvenica može osloniti na nas i na uslugu koju pružamo, da neće biti problema ni u odvodnji, a ni u vodoopskrbi. Evo, ukoliko imate pitanje, ja i kolega smo tu i kolega iz financija, rado ćemo odgovoriti ukoliko znamo. Evo, izvolite. Ja imam jedno kratko pitanje, nisam ga uspio pronaći u ovom izvještaju. Vezano je uz neku zasebnu stavku, a da budem iskren, dobio sam ga od građana. Pa me zanima, navodno postoji neki disbalans
u nabavci i utrošku cementa? Evo, pa bi, ako ne možete mi dati usmeni, da mi date pisani odgovor na to pitanje. Mislim, gospodine Borac, da niste pozorno slušali izvještaj, bila je jedna bitna rečenica u prezentaciji člana uprave gospodina Mutavića, to je, citiram, odradili smo dobar dio posla. Ne znam na koga to mislim. Hvala. Znači, ima još sudionika? Nema. Evo, primili smo na znanje. Idemo dalje. Znači, sada imamo sudionika. Izvještaj o poslovanju Eko Murvica d.o. Crikvenica za razdoblje 1.1.2020. godine, izvjestitelj je direktor Franko Gržetić. Dobro večer još jednom. Svih vas lijepo pozdravljam, neću njam pobjeći od onih da ću probat biti u zadanom vremenu. 10 minuta. Ja ću odmah onda i na brojčane pokazatelje 2020. Da se ne ponavljam, nikome baš nije bilo za se pohvaliti. Tako ni nama, ukupni prihodi društva Eko Murvica ostvareni su visinom 29.052.000 kuna, s druge strane ukupni rashodi 2020. godine iznosili su 31.294.681 kunu, što bi nam ispod crte iznosilo gubitak nakon oporezivanja od 2.242.888 kuna. U apsolutnim brojevima to nam nešto znači, u relativnim brojima, ako se referiramo na 2019. prihodi su smanjeni za nešto iznad 10%, što bi u apsolutu značilo 3.370.000, dok su rashodi smanjeni, međutim ne u toj mjeri, u nešto manjoj mjeri, 26%, odnosno 2.090.000. Najveće smanjenje prihoda dogodilo nam se u odjelu, odnosno sektoru parkirališta. Imamo pad prihoda od gotovo 31%, što nam je u apsolutnom iznosu 2.117.000 kuna. Rashodi istog su smanjeni za nekih 555.000 kuna, što nam znači da u biti samo u odjelu parkirališta smo gotovo izašli iz okvira od 1.5 milijuna kuna. Nadalje, apsolutni iznos koji nam je također vrlo značajan i generalno nam nosi veći, odnosno najveći dio prihoda u samom poslovanju gospodarenjem otpadom. Tu nam je prihod smanjen za nešto ispod 6%, što je apsolutno 930.000 kuna u odnosu na prethodnu 2019. godinu. S druge strane, u tom odjelu je proporcionalno smanjen i rashod, čak nešto i više od samog prihoda, tako da tu imamo smanjenje rashoda u iznosu od 1.016.000 kuna. Gradsko kupalište, odnosno plaža, ima također znatno smanjenje prihoda od gotovo 34%, odnosno 533.000 kuna, dok su rashodi smanjeni samo za 4%. Ono što nam je rezultat istog, odnosno uzrok istog, je što nam većina troškova same plaže odlazi na održavanje, odnosno uređenje plaže, odvoz otpada, čišćenje, održavanje zelenih površina, i da bi donekle taj prostor izgledao pristojno, tu bilo koje značajnije smanjenje bi dovelo do i znatno
drugačijeg vizualnog rezultata. Za istaknut možda još od većeg iznosa, a prvenstveno se odnosi uzročno na stavku smanjenih prihoda na parkiralištima i kupalištima, smanjen je nekih 1.500.000 kuna iznos za plaće, samim time što je bio smanjen broj sezonskih djelatnika. Od investicijskog dijela odrađena je nabava dva vozila za skupljanje komunalnog otpada. Investirano je u garažu nešto manje od 500.000 kuna i promijenjen je krov na sportskoj dvorani, također nešto manje od 500.000 kuna, odnosno 480.000 kuna. Dobar dio ostalih planiranih investicija je odgođen i dio će se odraditi u tekućoj godini, a vjerojatno i dio prebaciti u narednu. Koliko sam pogledao, minutu prije. Hvala vam. Otvoren sam za pitanja. Ako ima. Ima pitanja u vezi ovog izvješća? Nema. Evo, znači, primili smo na... Ima, pardon. Riječni bore. Ma evo, ovo nije pitanje, više jedna dobronamjerna kritika. Čitajući taj izvještaj, na nekoliko se mjesta provlači, kaže, plava zastava, plaža sa plavom zastavom koja je ukinuta 2017. godine. Onda rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, garaža koja je odavno riješena. Sad ne znam da je to copy-paste, problem ostao od prije, pa je nenamjerno ubačeno materijale, evo, samo dobronamjerna kritika. Zahvaljujem svječniku Borosu na pitanju. Imovinsko pravno načelo davno riješeno, odnosno garaža je riješena, tu se slažemo, i također tema plave zastave nemamo, ja trenutno mislim da se uopće ne zavaravamo, stanje na samoj plaži nam i nije nešto što svi zajedno očekujemo, tako da mislim da tu definitivno sama zastava ne bi puno pomogla. Morate tu uključiti, zastava kao zastava sama, znači, ne bi tu puno pomogla. Međutim, zna se koji su kriteriji da bi jedna plaža uopće dobila plavu zastavu. Znači, plava zastava stoji iza nekih kriterija. Nadamo se, znači, da ćemo ubrzo opet, da će se na toj plaži vidjeti plava zastava, poštivajući sve kriterije koje iza sebe nosi plava zastava. Mislim da ste shvatili gdje ste htjela reći. Hvala. U ovom slučaju bolje hvala nego crvena. Dobro, što se tiče crvene zastave na plažama, ne stavljamo... Ne, znači ne stavljamo crvene zastave, stavljamo crvene tabele. Dobro, evo ovako, imam opet jedan prijedlog. Znam da nije praksa, nije pravilo, ali s obzirom da smo imali do sad sve izvještaje, s obzirom na zamolbu gospodina Pavelića iz Zračne luke Rijeka, stavili smo ovu točku na kraj. Međutim, u međuvremenu gospodin je stigao. Da li se slažete da vratimo ovu točku gdje je i bila? Odnosno da sada, kad smo već kod ovih izvještaja, da zajedno riješimo i da primimo na znanje i ovo. Slažete se s vijećnici? Ko je za? Evo. Znači, sada imamo točku, samo malo. Izvještaj o poslovanju Zračne luke Rijeka d.o. Omišalj za razdoblje od 1.1.2020. godine, a izvijestili direktno gospodin Tomislav Pavlović. Večer svima, isprika, pozdrav svima, i bio sam nas prvog u Karlovcu, to je razlog.
Vezano za izvješće, izvješće imate. Ja bih samo htio reći, čuo sam kolege kad su govorili da su njima prihodi padali, nama su, samo je možda bitno naglasiti, nama su u drugom kvartalu prošle godine prihodi stali. Znači nisu padali, nego su stali. Znate da je zračni promet najviše pogođen. Kasnije smo se od 1.7. pa nadalje uspjeli nekako s cijelom tom situacijom izvući jer smo stvarno štedjeli, a s druge strane nam je segment poslovne avijacije otišao duplo jači nego što je bio onaj zdravoj 2019. godini, ove godine je 3 puta jači, tako da evo nekakvi prihodi 2019. 23 milijuna, ove godine 9 ili 10 milijuna i to je rezultiralo tim gubitkom od 6,8 koliko već piše u izvješću. Morate znati da je od toga najveći dio odlazi na nešto na nekakve rezervacije, ali najbitnije na amortizacije i ko aerodrom smo usporedbi sa svima, ja ću usporediti daleko najučinkovitiji po svemu. Evo, smanjili smo i trošak radne snage, prije nas je bilo 90-50, sad nas je 25. Sljedeća godina je ponovo izazovna jer se vraćamo na one razine kako stvari stoje iz 2019. a treba početi ljude i zapošljavati i obučavati. Ujedno pozivam, znači, u tom dijelu da se mladi ljudi, osobito studenti, da se jave, da vidimo što se u tom dijelu, pa reći ću otvorenost područja koje gravitira zračnoj luci Rijeka, jer vidimo da je ljude sve teže i teže pronaći, osobito sezonac kao takav više ne postoji i skloni smo tome da ljude zadržavamo cijele godine, plaće naravno moraju ići više i to je nekakav trend kojim idemo prema 2022. godini. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja vezano za poslovanje 2020. slobodno, možda još jedan interesantan detalj. Kad su svi drugi poduzetnici 2020. dobivali one potpore za očuvanje radnih mjesta zahvaljujući vladi RH, osobito u ovoj godini, mi smo zračne luke koje smo u državnom vlasništvu ostali bez toga, dok je Zračna luka Zagreb kao međunarodna u privatnom vlasništvu to dobivala. To je možda jedna ovakva zanimljivost. I još ću jednu stvar naglasiti, znači, struktura naših prihoda je takva da mi ne primamo subvencije, ne živimo ni od kakvih nameta, već smo trgovačko društvo, znači nemamo namete, poreze, nikakve. Svrstani smo na nekakvu listu tijela javne vlasti RH, iako moram priznati ni osobno ne razumijem zašto je to tako, ali eto, neko nas je stavio na tu listu. Znači živimo isključivo i samo od onoga što zaradimo svojim poslovnim aktivnostima, a probajte razumjeti koliko je to teško u 2020. kada vam neko u potpunosti zatvori zračni promet. Znači naše ponavlja, naši prihodi, poslovne aktivnosti, osobito u drugom kvartalu prošle godine su bili realni nuli. Evo, to je to. U trećem, četvrtom kvartalu smo se nekako, ja ću reći, povećanim interesom i osobito poslovna i privatna avijacija izvukli da smo godinu zaključili kako smo zaključili, do te mjere da ćemo ovu godinu završiti u nekakvom plusu. Evo, pa ukoliko imate bilo kakvih pitanja, stoji na raspolaganju. Još samo jedan bitan detalj koji je prošle godine se provlačio po medijima, a možda će neki od vas se i sjetiti toga, bio je određen prijepor s kontrolom leta vezano za imovinu. I to žestok prijepor, ja sam upravo iskoristio drugi kvartal te prošle godine, to je jedan osjetljiv prijepor jer niti mi možemo bez njih, niti oni bez nas. Kontrola leta vam već 25 godina u svojim poslovnim knjigama vodi toranj i dio prostora, a to nije njihova imovina, to je imovina od izgradnje zračne luke od 1970. i stoji u našim poslovnim knjigama i samim time čine nešto što ne bi trebali činiti. 20 godina su imali besplatan ugovor o najmu, taj ugovor 2015. nisu htjeli produžiti, one su od 2015. do ovamo bili u biti u najmu, bivali su tamo bez ikakvog reguliranog osnova. I tu smo se tužili, oni nas vlasnički, mi njih za taj zakup i tako dalje. Rezime svega, u prosincu prošle godine su izgubili imovinsku vlasničku tužbu. I sada su još regulirali su ugovor o zakupu i sad u odvojenom procesu se samo sudimo još o tome koliko su nam dužni za ovih 5 godina što nisu tamo bili. Uglavnom, koliko god taj prijepor ružno izgledao u novinama, stvar je riješena, Zračna luka Rijeka je vlasnik, međutim taj vlasnik ne može funkcionirati tamo bez kontrole leta i to je rezime nekakav taj tih napisa koji su bili prošle godine u 4. i 5. mjesecu. Da je ugodno, nije, ali tome tu stvar treba privesti kraju. Evo. To je to. Hvala. Hvala vam. Ima pitanja za diskusiju? Ne, ništa. Primljeno na znanje.
Nastavljamo dalje sa sljedećom dnevnom točkom. Točkom dnevnog reda. Znači ovako sad se vraćamo. Znači točka je, ako sam pravo, prijedlog odluke o podjeli prodaji poslovnog udjela u društvu Ekonomica d.o. Crkvenica na općinu Vinodolska općina i gdje će biti gradonačelnik. Postupak za prodaju poslovnih udjela u društvu Eko Murvica d.o.o. pokrenut je na inicijativu općine Vinodolske u cilju rješavanja problematike obavljanja komunalnih djelatnosti na području te općine. Obzirom na to da bi ulazak Vinodolske općine u vlasničku strukturu društva za grad Crikvenicu značio strateški jačanje tog društva, odnosno širenje djelatnosti društva, pokrenut je zajednički postupak za formaliziranje tog cilja. Nakon izrađene studije, vrednovanja od strane Ekonomskog fakulteta te revizije prodaje udjela Eko Murvice učinjene od strane revizorske tvrtke, pripremljeni su pravni akti temeljem kojih bi Vinodolska općina uplatom svog poslovnog udjela u konačnici stekla 5% poslovnih udjela društva, a time i 5% temeljnog kapitala. Nakon kupljenih 5% poslovnih udjela, općina Vinodolska ostvarila bi pravo na imenovanje jednog člana nadzornog odbora društva. Gradskim vijećnicima dostavljen je prijedlog odluke kojima se predlaže prihvaćanje opisanog načina podjele i prodaje poslovnih udjela društvo Eko Murvica d.o.o. kao i sva dokumentacija potrebna za provođenje tog postupka. Diskusija. Može proći. Prostite, samo jedna dopuna, odbor za statut i poslovnik, utvrdili smo da je jedna mala greškica se pokrala u preambuli odluke gdje se pozivamo na članak 34 stavak 15, ali nije stavak 15 nego podstavak 15 statuta grada Crikvenice, pa mi ćemo to ispraviti u odluci. Kad je taj odbor bio? Kad je bio taj odbor? Prije sjednici vijeća. Neposredno, sada? Pet dana. Da. Vijećnik Kružić. Zahvaljujem. U biti ja ću ponoviti ono što sam rekao na sastanku svih predstavnika političkih opcija i nezavisnih lista sa gradonačelnikom i predstavnicima Eko Murvice. Što se tiče same procjene, mislim da je ona prilično šturo napravljena, odnosno uzeta je u obzir samo imovina Eko Murvice, odnosno temeljni kapital. Studija Ekonomskog fakulteta čak nije naveden koji je izrađivač same studije. Ne znam, to mi je onako malo skeptično djeluje, jer da je neko to radio ko stoji iza toga, onda bi se valjda na to i potpisao. A što se tiče samog ulaska Vinodolske općine u grad Crikvenicu, ponovit ću jednako tako ono što sam rekao tada, da mislim za nas bi suvlasnički, odnosno ako gledamo interes Crikvenice, bilo najbolje da prodajemo 9% udjela za nešto malo više novaca, jer kako je sam odvjetnik gospodin Vukić rekao, do 10% se ne mijenja ništa u samim ovlastima suvlasnika, na način da bi do 10% jedan i dalje imali pravo na jednog člana nadzornog odbora. Jednako tako nisam dobio odgovore na određena pitanja koja se odnose na procjene eventualnih mogućnosti za povećanje prihoda kada govorimo o samoj cijeni zbrinjavanja otpada i
a rečeno je da će ta cijena biti jednaka kao što u Crikvenici i nekakvim možda procjenama troškova, jer sada se otpad zbrinjava na način da se prazne nekakvi kontejneri, a plan je da to bude pražnjenje posuda za otpad koje svako domaćinstvo ima ispred svojih vrata. Tako da postoji određen dio otvorenih pitanja na koje nisam dobio odgovor i na koji nismo dobili odgovor na samom sastanku, te s obzirom na sve to smatram da je materijal prilično loše pripremljen. Hvala. Ja nažalost nisam mogla biti na ovom pripremnom sastanku, ali sve što smatram o ovoj temi sam napisala u dopisu koga sam onda i poslala svima. Znači, bez obzira na eventualne sitne nedostatke u materijalu, mislim da nisu presudne. Naime, jako teško je sada opisati sustav gospodarenja komunalnim otpadom u općini Vinodolskoj, koja u osnovi do sada sustava nije niti imala i sustav treba graditi. Kakav sustav bi bio racionalan za njih, sasvim sigurno neko za Kalu ili za Štrosmerovo šetalište. Jednostavno, uvjeti su različiti i o tome treba voditi računa i o tome će se sigurno i voditi računa. Gledajte, u doba kada se stara općina Crikvenica raspala na dva grada i jednu općinu, već tada je tadašnja osnovana GKT Murvica dobila bila nekakav upit za ponudu od općine Vinodolske i koliko sam informirana od kolega koji su u Murvici bili prije mene, općina Vinodolska je dobila u stvari, ajmo reći, nemoralnu ponudu koju nije mogla prihvatiti. Očito je politički stav tada bio takav i mislim da se s time jako pogriješilo. Ovo je za grad Crikvenicu i za Eko Murvicu današnju jedan vrlo, vrlo pozitivan moment u kome zaista ovo može započeti novi razvojni ciklus firme, a istovremeno grad Crikvenica samim funkcionalnim povezivanjem sa općinom Vinodolskom može također i kroz onaj program za oporavak i kako li se više zove dobiti i nekakvo sufinanciranje i definitivno jača svoju poziciju. Mislim da je to jako dobro. Evo da se nadovežem na kolegicu Polonio, strateški mislim da je ovo dobar projekat. Jedino što ostaje izrada feasibility studije, odnosno studije isplativosti, to je, ja mislim, ipak u naknadnoj obvezi direktora Eko Murvice. Hvala. Još pitanje? Mislim, dajem ovu točku na glasanje. Tko je za ovaj prijedlog odluke o podjeli prodaje poslovnih udjela u društvu Eko Murvica, djelovci Krenica na općinu Vinodolsku? Jednoglasno. Znači, jednoglasno prihvaća ovaj prijedlog odluke o podjeli prodaje poslovnih udjela. Idemo dalje. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Crikvenice za 2021. godinu. Izvjestitelj je gradonačelnik. Sukladno Zakonu o proračunu donosim polugodišnji obračun proračuna predstavničkom tijelu
sa sadržajem kakav je propisan pravilnikom o proračunskom računovodstvu i računskom planu. U prvom polugodištu 2021. realizirani su prihodi na razini riznice u odnosu 48 miliona 800 tisuća kuna, a rashodi 65 miliona 360 tisuća kuna. Zajedno sa prenesenim viškom iz prethodne godine, rezultat na 30.6.2021. godine je višak od 5 miliona 700 tisuća kuna. U prošloj godini došlo je do iznenadnog smanjenja prihoda zbog epidemije. Ovu godinu karakterizira povećano ostvarenje prihoda u odnosu na prethodnu godinu, približavajući se ostvarenim prihodima 2019. godine. Porezni prihodi ostvarili su se 30% više u odnosu na prethodnu godinu. Prihodi od EU fondova i pomoći ostvareni su 22% više, prihodi od imovine veći su za 105%, a prihodi administrativnih pristojbi veći su za 35%. Prihodi poslovanja čine 98% ukupnih prihoda. Prihodi od prodaje imovine ostvareni su u dijelu prodanih zemljišta i otkupa stanova sa stanarskim pravom, a primici od zaduživanja odnose se na realizaciju kredita za energetsku učinkovitost osnovne škole Zvonka Cara, koji je projekt završen najvećim dijelom u prošloj godini, no HBOR je izvršio doznaku sredstava u ovoj godini. U materijalu je dan detaljni prikaz usporedbe realizacije plana u odnosu na prošlu godinu i u odnosu na plan 2021. godine, kao i realiziranih rashoda u ovom periodu sa detaljnim opisom realizacije po programima i aktivnostima. Predlog polugodišnjeg obračuna proračuna grada Crikvenice za 2021. upućujem na raspravu i donošenje. Pitanja? Rasprava? Evo. Stavljam na glasanje prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Crikvenice za 2021. godinu. Tko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ko je suzdržan? 1, 2, 3. Ko je protiv? 1, 2, 3, 4. Znači imamo 4, 3, 4, 3, da je bilo koliko? 6, 3 suzdržano, 4 protiv. Znači prijedlog... Prvo protiv, onda su 3. Evo, ispričavam se, što sam znači pogriješila, što sam prvo pitala tko je suzdržan, a onda tko je protiv, naučit ću. Koliko je to jako važno. Prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Crikvenice, znači to ne nije prošlo. Da, mora biti većina, da? Dobro. Idemo dalje. Imamo prijedlog odluke o davanju koncesije za obavljanje komunalne djelatnosti javnog gradskog prijevoza na području grada Crikvenice i desiteljice pročelnice Stanka Car. Dobar večer još jednom. Znači, javni gradski prijevoz na području grada uveden je 2011. godine. To je bilo prvi petogodišnji ugovor o koncesiji. Nakon toga 2016. imali smo novi natječaj koji ističe evo 2021. godine. Primjenjuje se odredbe Zakona o komunalnom gospodarstvu, Zakona o koncesijama, odluke o povjeravanju obavljanja komunalnih djelatnosti,
i u provedbi postupka odabira koncesionara primjenjuju se odredbe Zakona o javnoj nabavi. Znači, komunalni linijski prijevoz uslužna je komunalna djelatnost i jedinica lokalne samouprave u obavezi osigurati kvalitetno i trajno obavljanje iste. U zadanom roku natječaja za koncesiju koji je bio raspisan temeljem Zakona o javnoj nabavi dobili smo ponudu jedne tvrtke i to Autotrans d.d. Ponuda je vama u materijalima u privitku. A Zakon o komunalnom gospodarstvu kaže da predstavničko tijelo donosi odluku o odabiru, potvrđuje znači odabir koncesionara s kojim u buduće gradonačelnik sklapa ugovor. Ova odluka, znači gradonačelnik vam dostavlja odluku u privitku na razmatranje i donošenje. Ne čuje se? Molim? Upaljeni mikrofon. Draga, bliže. Znači, sukus svega, istekao je ugovor o koncesiji koji je bio do 2021. godine. Raspisan je natječaj temeljem Zakona o koncesiji, Zakona o javnoj nabavi i Zakona o komunalnom gospodarstvu, tu se ta tri zakona isprepliču, i na natječaj se javio jedan ponuditelj. Gradsko vijeće donosi odluku o odabiru u konačnici temeljem Zakona o komunalnom gospodarstvu. Nakon vaše odluke gradonačelnik sklapa ugovor sa ponuđačem. Otvaram diskusiju. Može, da se popolonuje. Pa evo, kako je gospođa Car već bila spomenula, znači bilo je govora o stanicama, o voznom redu za eventualne manje preinake konkretne. Mislim da je Ariva do sad bila i otvorena u tom smislu dosta, odnosno nisu previše komplicirali. Ako je tome tako, ne vidim razloga da Ariva ne nastavi raditi ono što je već i prije radila. Grad Crkvenica je u ovaj natječaj ugradio sve što su nam građani do sada sugerirali da bi trebalo. Znači, obuhvat ovog natječaja je nešto veći u odnosu na obuhvat natječaja koji je bio prije 5 godina. Prijedlog odluke o davanju koncesije za obavljanje komunalne djelatnosti javnog gradskog prijevoza na području grada Crkvenice na glasanje. Ko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, jednoglasno. Znači, prijedlog odluke je jednoglasno prihvaćen. Sljedeća točka dnevnog reda, prijedlog odluka o donošenju revizije procjene rizika od velikih nesreća i izvjestitelji pročelnici Kampe Sari. Gradsko vijeće grada Crkvenice je 2019. godine donijelo procjenu od velikih rizika, od velikih nesreća za grad Crkvenicu. A jedinice lokalne samouprave dužne su redovito revidirati navedenu procjenu. Također,
potreba izrade revizije naglašena je i u analizi stanja sustava civilne zaštite za 2020. godinu kao i u smjernicama za organizaciju i razvoj sustava civilne zaštite na području grada Crikvenice. Postupajući po zakonskim odredbama, gradonačelnik je u travnju negdje donio odluku o izradi revizije procjene rizika od velikih nesreća. Sukladno smjernicama za izradu procjene utvrđeni su rizici koji su obrađeni u navedenoj reviziji i radna skupina nije imala primjedbu na prijedlog ove revizije. Dakle, nešto više o sadržaju revizije reći će vam Fanuko Karlo iz tvrtke DLS koja je izrađivač revizije procjene ovlaštena za takve poslove. Može? Može. Okay. Dobro večer. Evo, u ime tvrtke DLS ovdje prezentiram ovu procjenu rizika koja je napravljena. Dakle, gospođa Stanka je navela zakonske okolnosti koje su predviđene da bi se ovo izradilo. Ovdje su obrađeni rizici koji su odabrani na području grada Crikvenice. To je 5 rizika. Obrađeni su potres, požar otvorenog prostora, poplava, epidemije i pandemije i tehničko-tehnološke nesreće s opasnim tvarima. Odrađene su matrice rizika za svaku pojedinačni rizik, tako da je za potres odrađena da je vjerojatnost iznimno mala, a posljedice bi bile katastrofalne. Požar je, vjerojatnost bi bila iznimno velika, a posljedice bi bile malene. Kao što znamo, ovo je epidemija. Pandemija je, sada je COVID-19. I ovdje su određene značajne posljedice i umjerena vjerovatnost da se dese. I obrađeno je tehničko-tehnološke nesreće s opasnim tvarima. Oprostite, ne vidim ovdje. Gdje su posljedice bi bile umjerene i vjerojatnost bi bila iznimno mala na području benzinske postaje u Crikvenici. A, ne znam, to bi bilo možda to, ako ima kakvih pitanja. Svi će vas tiho govoriti. Sam bih htjela dodati, znači, u ime odbora za statute i propise da smo naložili da se preispitaju, znači, pozivi na brojeve Narodnih novina s obzirom da je u međuvremenu u Narodnim novinama broj 20/21 koje su stupile na snagu 6.3. objavljene zadnje izmjene ovog zakona.
pa prije samog znači usvajanja odluke da se to preispita i da se to onda tako usvoji. To je definitivno greška i u izradi znači konačne verzije odluke dodat će se te zadnje izmjene 20/21 u preambulu. Uoče sam da su kolege školski nabrojali rizike koji su prisutni, međutim ja bih tu ubacio još jedan rizik koji je važan za gradske Gvinice, to je zagađivanje mora, koji je moguć, a nije obrađen. I nije važno što su detektirani rizici, važno je kako, koje su mjere napravljene u slučaju poplave i potresa, pogotovo u slučaju poplave, u slučaju plucanja brane Nikole Tesle, hidroelektrane, što je povezano prije svega sa potresom. Nama sve vitalne institucije su smještene u zahvatu potoka Dubračina. Znači ja ne znam koje su mjere koje su napravljene da bi mi uspjeli riješiti problem zbrinjavanja ljudi, odnosno reakcije na takav jedan događaj koji je male vjerojatnosti, ali vrlo značajnog ili pogubnog uticaja na stanovništvo grada Crikvenice. Hvala. Ako sam dobro razumio, postavili ste pitanje vezano za rizik poplave. Poplava je obrađena ovdje u slučaju. Ne, jesam, ali je bila važna reakcija. Gdje nama su sve dvorane smještene u zahvatu najrizičnijeg dijela vezano uz poplavu. Ambulanta nam je smještena tamo po Elektroprimo je tamo smješteno. Znači sve što je vitalno za reakciju po krajnjoj liniji vatrogasno društvo je tamo. Znači ako naiđe val, a on je jedino moguć iz hidroelektrane Nikola Tesla, sve što nam je važno, bit će zapačeno. Znači, prvo je važno vidjeti u sadržaju što ćemo mi na mrežu izmještati ili koji su rezni kapaciteti za reakciju u slučaju tako jedne katastrofe. Evo, ja ne znam što bi vam odgovorio u tom trenutku. Se ispričavam u ime kolege koji je ovo radio procjenu. Ne znam, može pismeno očitovanje na to. Može, vijećnik Kružić. S obzirom na neka otvorena pitanja, ja možda predlažem da se ova točka makne sa dnevnog reda pa da se o njoj neki drugi put glasa nakon što se izvrše određene korekcije u samom materijalu. Možda je to možda sretnije rješenje. Četiri. Nije prošlo. Idemo glasati onda za ovu točku, prijedlog odluke donošenja revizije procjene rizika. Tko je za ovu točku? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Tko je protiv ove točke, ovog prijedloga?
1, 2, 3, 4. I tko je suzdržan? 1, 2, 3, 4. Znači, prijedlog odluka o donošenju revizije procjene rizika velikih nesreća nije prošao. Sljedeća točka dnevnog reda je izvješće o radu gradonačelnika od 1.1. do 30.6.2021. godine. Sukladno s člankom 35b Zakona o lokalnoj i područnoj samoupravi i člankom 51 Statuta grada Crikvenice upućujem vijećnicima u zadanom roku polugodišnje izvješće o svom radu i to razdoblje od siječnja do lipnja tekuće godine. Znači, izvješće o radu gradonačelnika za prvo polugodište ove godine nije prošlo, nije prihvaćeno. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o donošenju 6. izmjene i dopune prostornog plana uređenja grada Crikvenice. Izvjestitelj je pročelnica Jakupova Glavan. Pa evo, ja ću samo podsjetiti vijećnike da je ova odluka o donošenju 6. izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Crikvenice razmatrana na 2. sjednici gradskog vijeća koja je održana 19. srpnja ove godine. Prijedlog odluke nije prihvaćen. Temeljem poslovnika gradskog vijeća prijedlog odluke se može ponovno uputiti na raspravu i donošenje protekom roka od 3 mjeseca. Taj rok je protekao, a odluka se upućuje ponovno na razmatranje bez ikakvih izmjena, jer nju sukladno Zakonu o prostornom uređenju nije ni moguće u međuvremenu mijenjati. Upoznati ste sa prijedlogom odluke, rasprava je o njoj bila na toj sjednici vijeća. Samo kratko da podsjetim, znači odlukom o izradi utvrđena je potreba izmjena dijela zemljišta koje je bilo kategorije ostalo poljoprivredno tlo, šume i šumsko zemljište u namjenu ostala poljoprivredna tla kategorije P3. Ove promjene su samo u grafičkom dijelu plana, u tekstualni dio plana ostaje isti, pošto su svi uvjeti za uređenje i gradnju definirani u članku 113a osnovnog plana. Tamo su definirani uvjeti gradnje za objekte u funkciji poljoprivrede koje je moguće na tom području graditi. Hvala. Dodala bih samo da, znači, naknadno smo dobili materijal izvješća Odbora za zaštitu okoliša i prostorno planiranje. Vidjeli ste svi to izvješće. Znači, u tom izvješću zaključak od odbora je da odbor istu nije prihvatio, odnosno da je za prijedlog odluke glasalo 3 člana, dok su 4 člana odbora bili protiv, uz dodatno mišljenje koje navode. Potrebno je prije donošenja ove odluke pripremiti detaljnu analizu načina korištenja predmetnog zemljišta uz iskazanu bojazan da će se isto zlorabiti prilikom korištenja.
Znači to je izvješće odbora za zaštitu okoliša i prostorno planiranje koje se naknadno dobili. Otvaram diskusiju. Nema pitanja. Stavljam točku prijedlog odluka donošenja 6. izmjene i dopune prostornog plana uređenja grada Crikvenice na glasanje. Tko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tko je protiv? 1, 2, 3, 4. Tko je suzdržan? 1, 2, 3, 4. Za proizlazi da prijedlog odluke o donošenju 6. izmjene i dopune prostornog plana uređenja grada Crikvenice nije prošao, nije prihvaćen. Sljedeća točka dnevnog reda je prijedlog drugih izmjena i dopuna proračuna za 2021. godinu. Izvjestitelj je gradonačelnik. U skladu sa zakonom o proračunu i odlukom o izvršavanju proračuna Crikvenice za 2021. godinu predlažem druge izmjene proračuna. Materijale ste dobili, amandmane ste dobili, sve imate. Pitanja. Nema pitanja. Ja sam u tom svom pojedinačnom za cijelu točku. Dobro. Prijedlog odluke o drugim izmjenama odluke o izvršavanju proračuna grada Crikvenice za 2021. godinu. Tko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tko je protiv? 4. Tko je suzdržan? 4. Znači 15-1 nije prošlo. 15-2. Prijedlog drugih izmjena razvojnih programa za 2021. godinu s projekcijama za 2022. i 2023. godinu. Tko je za? 2, 4, 6. Tko je protiv? 4. Tko je suzdržan? 4. Prijedlog prvih izmjena programa utroška dijela turističke pristojbe namijenjene poboljšanju boravka turista na području grada Crikvenice za 2021. godinu. Tko je za? 6. Tko je protiv? 4. Tko je suzdržan? 4. Može neko kratko? Samo bih htjela reći, znači ima prva odluka koja nije donešena, koja se odnosi na izmjene proračuna, znači iz nje proizlaze sve ove daljnje odluke. Ja sam tako pitala, evo. Da, tako da je, da je, da je bila prošla, onda ima smisla glasanje dalje, ali mislim da ovako nema. Znači ovim odlukama su brojevi iz prve odluke koje niste osvojili. Dobro. Onda nema potrebe za dalje glasanje, mislim da je sve jasno, znači kompletna ova točka nije prošla. Sljedeća točka dnevnog reda je referat odbora za izbor i imenovanje.
izvjestitelj gospodin Zdravko Pernar. S tim da ćemo prvo imati prijedlog za imenovanje ravnateljice Gradske knjižnice Crikvenica. Dobar večer svima. Odbor za izbor i imenovanje održao je dvije sjednice, dana 18. i 27. listopada 2021. godine. Na sjednicama su razmatrane točke koje se danas predlažu Gradskom vijeću kako slijedi. Točka 1. Prijedlog za imenovanje ravnateljice Gradske knjižnice Crikvenica. Točka 2. Prijedlog za imenovanje suca porotnika za mlade Županijskog suda u Rijeci. I točka 3. Ostavka Branka Klekovića na funkciju predsjednika Odbora za statut, poslovnik i propise, te prijedlog i imenovanja novog predsjednika. Po točkama ste dobili popratna obrazloženja. Odlučivat će se pojedinačno po točkama. Znači, prva točka je za ravnateljicu Gradske knjižnice Crikvenica. Predlaže se magistra hrvatskog jezika i književnosti gospođa Irena Krmpotić. Točka 2. Za suca porotnika Županijskog suca za mladež u Rijeci predlaže se Gradskom vijeću da predloži Županijskoj skupštini profesoricu Zlatku Kuharić-Dragojević. I po 3. Odbor za izbor i imenovanje predlaže donošenje rješenja o razrješenju Branka Klekovića, predsjednika Odbora za statut, poslovnik i propise i imenovanje Vedrana Antića za predsjednika Odbora za statut, poslovnik i propise. Hvala. Prvo, znači, prijedlog za imenovanje ravnateljice Gradske knjižnice Crikvenica, otvaram diskusiju. Nema pitanja. Dobro. Tko je za prijedlog za imenovanje ravnateljice Gradske knjižnice Crikvenica? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mogu ja tu samo nešto? Moram ovako, samo malo, ja sam se začitala u sljedeću točku dnevnog reda i iskreno nisam, da li možemo ponovno staviti ovu točku na glasanje, tko je za? Koju točku? Znači, prijedlog za imenovanje ravnateljice Gradske knjižnice Crikvenica. Ja sam se začitala i otišla sam u drugu točku. Nema nikakve rasprave. Da li možemo ponovno glasati? Znači, tko je za prijedlog za imenovanje ravnateljice Gradske knjižnice Crikvenica? Znači, tko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evo, ja se ispričavam. Začitala sam se. Začitala, ajde. Koji je prošli? Da samo malo bilježim. Nek je sedam zapavljeni da su se drugi. Tko je protiv? Nema. I tko je suzdržan? 1, 2, 3, 4. Dobro. Znači, prihvaćen je prijedlog za imenovanje ravnateljice Gradske knjižnice Crikvenica. Zatim imamo točku 16.2. Prijedlog za imenovanje suca porotnika za mladež Županijskog suda u Rijeci. Diskusije? Nema. Tko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, jednoglasno. Znači, jednoglasno je prihvaćen prijedlog za imenovanje suca porotnika za mlade Županijskog suda u Rijeci. I imamo sad ovu dodatnu točku, tako. Znači, referat odbora za izbor i imenovanje, to će gospodin Pernar čitao, znači ostavka Branka Klekovića na funkciju predsjednika odbora za statut, poslovnik i propise, te prijedlog za imenovanje novog predsjednika.
Znači, odbor za izbor i imenovanje predlaže gradskom vijeću grada Crikvenice donošenje rješenja o razrješenju Branka Klekovića, predsjednika odbora za statut, poslovnik i propise, i imenovanje Vedrana Antića za predsjednika odbora za statut, poslovnik i propise. Tko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, jednoglasno. Znači jednoglasno prihvaćeno. Točka. I ostavljamo još jedno. Prijedlog zaključka o davanju prethodne suglasnosti na prijedlog petih izmjena i dopuna statuta osnovne škole Zvonka Cara Crikvenica, izvjestitelj pročelnica Jasminka Cvitković. Evo kratko za kraj, dakle gradsko vijeće kao predstavničko tijelo grada Crikvenice sukladno Zakonu o odgoju i obrazovanju u osnovnoj školi daje prethodne suglasnosti na izmjene statuta koje donosi škole čiji je isti osnivač. Ova izmjena, peta izmjena statuta, uvjetovana je redovnim inspekcijskim nadzorom koji je utvrdio da je njihov statut u skladu sa zakonom, ali su tražili nadopunu u smislu rada školskog odbora, što je školski odbor, odnosno ravnateljica prije toga predložila osnivaču, dakle predstavničkom tijelu da suglasnost. Dakle, radi se u biti o odredbama koji se više tiču poslovničkog reda samog rada školskog odbora i drugih bitnijih izmjena nema. Eto, toliko ukratko, ako ima koje pitanje. Pitanja? Nema. Dajem na glasanje ovu točku dnevnog reda. Tko je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, jednoglasno. Znači, jednoglasno je prihvaćen prijedlog zaključka, davamo prethodnu suglasnost na prijedlog tih izmjena i dopuna statuta osnovne škole Zvonka Cara Crikvenica. Evo, ovime je završena četvrta sjednica gradskog vijeća. Dosta točaka je preko koje su trebali biti danas prebačena za sljedeći put. Tako da već u startu imamo sljedeći put 5 točaka, a još ćemo ih sigurno da mi redi nadograditi. Eto, zahvaljujem vam svima i vidimo se. Thank you.